Ja sam Ana Marija Ović. A ja sam Milena Martinović. I mi smo učenice 8. razreda. Mi smo članice učeničke zadruge Zvončica. Naša voditeljica je učiteljica Anja Kostašić-Brnić, koja je ujedno i voditeljica likovne skupine Zvončići. Naša zadruga djeluje od 1996. godine. Prvotno je osnovana za izradu božićnih ukrasa koji su se prodavali na dječjem božićnom sajmu. 2012. godine naša zadruga mijenja ime Učenička zadruga Zvončica te postaje članica Hrvatske udruge učeničkog zadrugarstva. Naša zadruga ima 4 sekcije, likovno-grafičku skupinu, keramičarsku skupinu, kreativne zvončice i likovnu skupinu Zvončići. Likovna skupina Zvončići ove godine najviše se istakla pri izradi ovogodišnjeg proizvoda, a to je trikvenička mirisna nošnja. Ove godine izradili smo trikveničku mirisnu nošnju koju nam je u cilju prodavati u suradnji sa trikveničkom turističkom zajednicom kao suvenir. Prvo smo šaku lavande stavili u til kako bi bolje mirisalo, te smo to ručno zašili. Nakon toga smo til stavili u crnu tkaninu koju također ručno zašijemo. Nakon toga dobijemo tijelo naše lutkice. Uzimamo karton koji glumi ruke, zamotamo ga u bijelu tkaninu, te na bijelu tkaninu stavimo crni materijal koji glumi majicu naše lutke. Nakon toga na majicu naše lutke lijepimo crvenu trakicu, te stavimo čipku na rukave. Nakon toga zalijepimo cvjetić na naše ruke i stavimo kragnu. Nakon toga uzimamo tijelo naše lutkice i ruke lijepimo na njega. Kada smo ruke zalijepili na tijelo, uzimamo glavu koju glumi drvena loptica. Na nju smo stavili kosu te zalijepimo maramu. Te na kraju lijepimo glavu na tijelo naše lutkice. Na kraju dobijemo gotov proizvod, on izgleda ovako, to je trikvenička mirisna nošnja. Nalazimo se u kabinetu likovne kulture gdje imamo grafičku prežu na kojoj ćemo otisnuti ambalažu za proizvode za druge Zvončica. Prvo ravnomjerno razvaljamo boju po podlozi te ju otisnemo na matricu. Matricu smo dobili tako što smo na podlogu zalijepili izrezane dijelove logotipa. Matricu stavljamo na grafičku prešu, na matricu stavljamo vrećicu te sve to prekrijemo filcom. Na kraju sve to provučemo kroz grafičku prešu. Na kraju dobijemo gotovu ambalažu za naše proizvode, a to je crkvenička mirisna nošnja.